kad se ekipa razilazila, je li bilo nezadovoljstva? Pa nije, svi me tako nešto pita da li je bilo nezadovoljstva, da li je to neuspjeh, ali biti među četiri u Europi to nije mala stvar. Proteklih 10 godina hrvatska rukometna reprezentacija je u samome vrhu, tako da mislim da i samo polufinale veliki uspjeh. Malo nam je falo i protiv Danaca i protiv Španjolaca, ali šta je tu, pripreme su sljedeće i idemo na svjetsko prvenstvo, smo se kvalificirali direktno u Katar i idemo pokazati opet da pripremamo među prva četiri. Jedan iskusni stručnjak kazao je prije tjedan dana u jednom dnevnom našem tisku da bi Golužu smijenio, slažete se s njim, neću spominjati imena, vjerojatno oni rukometaši znaju o kome se radi. Komentar? Ne slažem se. Treba pustiti kontinuitet daje rezultate, pa osvojili smo 3 brončane medalje u zadnjih 2 godine. Bili smo u polufinalu, stalno uvijek smo u vrhu, prema tome nema razloga za nekakve promjene.